vi? Trkom. Stopi se s drvetom! Ovako izgleda turističko razgledavanje Brodske tvrđave. Umjesto pustih činjenica i prepričavanja povijesti, posjetitelje dočeka putovanje kroz vrijeme. Da bi prošla vremena posjetiteljima bila što zornije prikazana, dočekuje ih glavom i bradom zapovjednik tvrđave. Lijeva, desa, jedan, dva, hajmo! U toj predstavi sudjelovali su i ravnatelji osnovnih škola Zagrebačke županije prilikom turističkog obilaska Slavonskog Broda. Tako inače radimo, kao što su sa njima to pokazali, radimo kad su ekskurzije u biti sa učenicima, samo na jednom, ajmo reći, dječjem nivou, znači malo se spustimo rečenice, dijalog, na ipak jednu dječju razinu, ovisno o populaciji, da li je to od prvog do četvrtog ekskurzije ili od petog do osmoga. Osim zapovjednika, bio je tu i špijun. Ja sam im dojavio. Gdje su im topovi? Gdje su im kule? Gdje su im namirnice? Interaktivni obilasci organiziraju se već godinama, a da su dobro prihvaćeni potvrdili su i gosti. Samo vi pljeskajte, ne znate vi šta vas čeka. Uvijek je lijepo prihvaćeno kako od najmanjih, tako i do najstarijih umirovljenika koji dolaze i stranaca, upravo radi te interakcije gdje s njima pristupa, znači zavisi od godina, da li su to djeca, da li su to odrasli, znači dobije se jednostavno neka veselje i smijeh na osnovu te interakcije. Ravnatelji su tako na vlastitoj koži iskusili zanimljiv turistički sadržaj koji nudi grad Slavonski Brod, a koji bi mogao biti zanimljiv i njihovim učenicima. Grad već sada posjećuju brojne organizirane skupine školaraca, a uskoro bi im se mogli pridružiti i oni iz Zagrebačke županije, jer turističkih atrakcija namijenjenih tom uzrastu ne nedostaje. Mislim da djeca imaju što vidjeti u gradu, pogotovo taj uzrast osnovnih škola, znači od naše Ivane Brlić-Mažurane i Dragutina Tadijanovića, ali isto tako tvrđave koju nema ni jedan grad u ovoj državi, Franjevačkog samostana, naših sportskih terena, bazena, tako da mislim da imaju razvoja da se ponovo vrate u grad Slavonski Brod. A osim svega što bi djeca vidjela, nešto bi i naučila. Šturo pripovjedanje, bar za mlađu populaciju, uvijek je dosadno. A ovako sa nekim likovima, obučenima, sa njihovim traženjem da oni nešto sudjeluju, definitivno to ostaje za sjećanje i za pamćenje. Najbolje savjete za školske izlete zagrebačkim ravnateljima dali su kolege iz Brodsko-posavske županije koji su s turističkom ponudom već jako dobro upoznati. Ne treba zaboraviti manifestacije Dane Ivane Brlić-Mažuranić na koje i mi ravnatelji naše županije obavezno pošaljemo učenike drugog razreda, općenito razredne nastave i njihove učitelje. Evo, to je prva preporuka. Posjetitelji su obišli i muzej tambure, spomen dom Dragutina Tadijanovića, galeriju Ružić. Bogatu ponudu nemoguće je obići u jednom danu, ali djelić koji su vidjeli bio je dovoljan za pozitivne dojmove. Ono što smo vidjeli me se jako dojmilo i vjerujem da ću i svoje učitelje i učenike dovesti ovdje da isto vide ovaj lijepo uređen pitom grad i eto, dojmovi su više nego pozitivni. Ja nisam u Slavonskom Brodu prvi puta, u Slavonski Brod sam se vraćala već nekoliko puta i to mi je doista vrlo lijep grad, uređen grad. Evo, nažalost, mi idemo na maturalce u vrlo daleke zemlje, a često djeca ne poznaju svoju domovinu. Zašto onda ne bi za sljedeći školski izlet kao destinaciju izabrali upravo Slavonski Brod?